Bio je ovo 10. ogled Istre i Hajduka u Puli. 3 pobjede Istre, 3 pobjede Hajduka, 3 remija, čak i omjer pogodaka 6-6 sugerira veliku izjednačenost. Idemo odmah naravno na početku pogledati sastave jedne i druge momčadi. Što se domaćina tiče, Brkić je krenuo na golu, Horvat, Graf, Gregov i Von zadnja linija, 2 zadnja vezna Blagojević i Opšivač, ispred njih Špehar, Matoš i Hajster, te u vrhu napada Ivančić, Dejan Radonjić na klupi. Što se Hajduka tiče, Kalinić naravno na golu, bilo je upitno mjesto desnoga beka, ondje je Bašić, standardni stoperski par Milović-Maloča, lijevo Jozinović, nedodirljivi trokut u sredini Caktaš, Bradarić i Sušić, te naprijed Gotalu društvo su činili Kuasi i Mezga. Prvih 15 minuta Istra je stala naravno kao i uvijek dosta čvrsto u dvostruki blok na nekih 40 metara. Istra je čekala polukontru, odnosno kontru, što je naravno njihovo najjače oružje. I evo je, u 18. minuti nije bilo prekršaja po sucu Mariju Zebecu nad Kuasijem. Krenula je polukontra Istrana, Hajdukovci se nisu na vrijeme vratili, lopta dolazi do Dine Špehara, 100% prigoda, brani Kalinić, pa blokira Jozinović i ostaje 0-0, nije uspio zabiti mladi Osječanin. Zaista treba pohvaliti vrlo lijepo proigravanje Blagojevića za Špehara. Bio je to krasan pas, a onda dobra obrana Kalinića i spašava Jozinović uz Kalinića Hajduka. U 22. minuti prva prigoda za Splićane, pucao je Kuasi glavom, ubacio je Filip Bradarić, bio je to dobar ubačaj, oštar centaršut, no lopta je otišla pored gola, kao da u posljednji dijelić sekunde Kuasi nije vidio tu loptu, netko mu je zasmetao i nije uspio dobro pogoditi. U 34. minuti ozljeda Dejana Mezge, imao je Igor Tudor dosta problema, nije mogao računati na 3 prvotimca Milića, Maglicu i Vršajevića. Evo sada se ozlijedio i Dejan Mezga, te je ušao Josip Vuković. Vuković je otišao u sredinu, a Caktaš prema naprijed. To je bilo sve zanimljivo iz prvog poluvremena. U drugom, u 47. minuti, akcija Hajduka prekinuta zbog zaleđa. Caktaš je bio u prodoru, Bradarić dodavač. Vidjet ćemo sada to još jednom i čini se da ovdje nije bilo zaleđa Caktaša. Najvjerojatnije bi to bio pogodak jer Kuasi je bio ispred gola. Čuje sučev znak, nije išao Kuasi do kraja u realizaciju i nema pogotka. Ali ga ima u 50. minuti. Hajduk je bio bolji, Hajduk je stvarao prigode, a onda konačno i zabio. Tino Sven Sušić, Hajduk vodi 1-0. Uzeo je Sušić loptu, povukao 10-15 metara i onda je lijepim, odmjerenim udarcem matirao nemoćnog Ivana Brkića. U samo 8 minuta riješeno je pitanje pobjednika. Evo nas sada u 59. minuti. Dobro, ubačaj i pogodak ujedno Filipa Bradarića, možda i najboljeg pojedinca na ovoj utakmici uz Sušića. Nitko tu loptu nije niti dirao, te je to iznenadilo Brkića koji je ostao ukopan i iznenađen na gol liniji. Vidit ćemo sada to još jednom. Kuasi je bio u skoku, ali nije dodirnuo loptu i Filip Bradarić se upisuje u strijelce. Igor Pamić je odradio sve zamjene do 60. minute, ali nije mu pomoglo jer razigrao se Hajduk. Hajduk je bio bolji, opasniji, napose Sušić. Vidimo još jedan njegov dobar udarac, ali još bolju lijepu paradu Ivana Brkića. Evo sada konačno i Istre, sjećate se na početku ovog izvještaja, tamo u 18. minuti su imali prigodu, evo sada druge tek u 74. minuti kada je lijevi bek Von pucao i pogodio vratnicu. Nakon toga u nastavku u prigodi je Radonjić, ali je u nedozvoljenoj poziciji, tako da je i zabio, to ne bi bilo priznato, a još jednom ćemo vidjeti i tu vratnicu Vona. I to je bilo sve zanimljivo u ovoj utakmici. Pobjeda Hajduka u HNL-u nakon mjesec i pol dana. Nogomet je takav da biti jedna naša dobra utakmica, ali ne pretjerano dobra i naša pobjeda. Nogometu je tako, ja sam recimo puno zadovoljniji bio našom igrom protiv Splita, a tamo je bio remi, nego danas, a danas je bila pobjeda. Negdje ti nogomet da, negdje ti vrati, međutim, eto, danas je bilo malo istriče koja je obrana, međutim, u svakom slučaju, eto, pobjeda, veselimo se. Bilo je važno u ovom trenutku pobijediti. Treba priznati protivniku kad je bolje, jer tako, to nema dileme. Međutim, ja sam vidio jako dobro isto proplo vrijeme. I bili smo bez napada. Iz tog razloga sam išao
I nije drugo poluvreme, htio sam jednostavno dobiti utakmicu. Međutim, moram isto tako priznati da sva tri igrača, ni Pamić, ni Radonjić, ni Tomić, ne da nisu ni mi ništa donijeli, nego smo jednostavno pali i taktički nismo bili dobri.